Dakle, evo danas smo u Maksimiru i uvijek je u svakom kvartu, ja bih čak rekao, teško započeti sa svim o čemu bi se dalo razgovarati kad je u pitanju funkcioniranje tog kvarta i grada kao cjeline. Ja mislim da je najvažnija stvar u ovim izborima na neki način približiti biračima sve nas kandidate i prikazati ih u onom svjetlu u kojemu će birači moći odabrati ko je u stvari ona osoba koja bi u sljedećem četverogodišnjem razdoblju mogla voditi grad. Moja vizija cijele priče se svodi na ono kako ja cijeli svoj život živim. Sinoć sam na HTV-ovoj emisiji gostujući spomenuo jedan spremnik za vodu koji mi je, kako se to popularno kaže u našem jeziku, riknuo. Dakle, počeo je puštati vodu i moj način funkcioniranja nije takav da sam istoga trenutka ušao u paniku, išao, ne znam, googlati europske fondove, tražio jamce, dizao kredit, nego sam čovjek koji je spreman na to da u svakom trenutku se može nešto dogoditi, treba čovjek biti u stanju reagirati, a kad se to dogodi nakon 20 godina moraš biti spreman drugi dan, što sam danas i napravio, zamijeniti taj spremnik za vodu. To je, naravno, rekla i jučer novinarka, banalna i nebitna mala priča, ali govori o čovjeku. Govori o čovjeku, govori o tome kakav je on i svi smo mi u stvari ljudi koji bi najbolje se predstavili na način kada bi novinari razgovarali s onim ljudima s kojima mi surađujemo. Ja sam na javnoj sceni 30 i nešto godina, 40 godina radnog staža, dakle, bilo bi dobro razgovarati s ljudima kojima ja isplaćujem plaću, ljudima koje ja organiziram, poslove koje ja vodim, a ne donositi sud na osnovu spinova, na osnovu situacija koje izlaze iz pera, iz usta i glava ljudi s kojima se u stvari nikada u životu nisam sreo. Pa dakle, evo ovaj mali uvod, ćemo govoriti o rješenju ovog prometnog pravca gdje 4-5 tisuća vozila prolazi dnevno. I ja vrlo često kada idem kući iz smjera ovog dijela Zagreba, mi je tako najlakše doći tamo u podzemljensku zonu. Za nas je Maksimirski stadion. Ovdje su mi dali ljudi kojima vjerujem, sveučilišni profesori, stručnjaci, moji prijatelji, zaljubljenici u nogomet, u Dinamo, u ovaj stadion, u Maksimir, jako puno podataka o tom stadionu. Ono što sam ja uspio zapamtiti kao neko ko nije neki veliki stručnjak i ko se ne stidi reći da nije veliki stručnjak u nekim stvarima. Ja sam stručnjak za monetizaciju autorskog prava, ja sam stručnjak za, recimo, glazbu, ja sam stručnjak za možda napraviti vino, ali za ovo ne i priznajem. Međutim, znam ko zna. Pa dakle, ti ljudi koji su mi to sastavili, ja sam ovdje našao 17 puta je od 1997. godine do danas nešto obećavano oko ovog stadiona. 17 puta. Znači i 97. i 98. i 2005. i 6. i sutra ćemo i na godinu ćemo i nećemo i 4,9 milijardi ćemo potrošiti, ne znam, napravit ćemo stadion ne tu nego ćemo ga na Kajzerici, bit će 60 tisuća, neće biti 60 tisuća, bit će 35 tisuća. To je u stvari spomenik korupciji i klijentelizmu, jer tu je potrošeno do sada na održavanje i obnovu tog objekta, ali pod velikim navodnim znacima, više od milijardu kuna. Više od milijardu kuna, s tim da taj nogometni stadion trenutno je objektivno dobrim svojim dijelom izvan funkcije i ne može ispunjavati ono što je bitno i nogometnom klubu Dinamo i hrvatskoj nacionalnoj reprezentaciji i svima onima koji žele doći u Maksimir. Ovdje je Maksimirska šuma. Bilo bi dobro da taj prekrasni dio, ta oaza sačuvana grada Zagreba ima biciklističku stazu. Nema. Ovdje su Svetice. Bilo bi dobro da je barem ovaj dio na kojemu sam i sam znao nekada trčkarati u funkciju koju je bio nekada, ali ne, razrovan je i nije u funkciji. I svako ko dođe i kaže da ima čarobnu formulu i kaže da ima čarobni štapić kojim će sada na jednom ovdje niknuti velebni stadion, ili će riješiti Svetice preko noći, ili će riješiti Maksim ili prometni čvor, usuđujem se reći da ne govori istinu i prikuplja na jeftin način birače. Stranka Mlada prešla k nama u zadnjih desetak mjeseci kako stranka postoji i siguran sam da će
i ta četiri vijećnika prerasti, ako Bog da, u daleko više njih, pa da ćemo u sljedećem četvrogodišnjem razdoblju uistinu učiniti sve što se može učiniti, što je u realnim financijskim okvirima za ovaj naš Maksimir. A ako ništa drugo, potaknut ćemo promjene koje su nužne i očekujem da ćemo u Maksimiru ostvariti stvarno dobar rezultat i da ćemo prestati se baviti nekim stvarima koje su nebitne, koje su politika, a baviti se onim što je bitno, a to su građani, to je funkcioniranje grada. Hvala vam najljepša. Ukoliko ima nekakvih pitanja, ja sam spreman na njih odgovoriti, zato što sve znam na pamet. Dobro.